Kreativnost i inovativnost pravi su put za napredak društva. Tako su govorili organizatori Nacionalnog festivala oglašavanja Ideja X, predstavljajući prošlogodišnji program prvog izdanja ovog festivala. Na ovogodišnjem predstavljanju programa drugog izdanja Ideje X, koja će se održati 11. i 12. svibnja, malo neugodno iznenađenje. Ideja X se ove godine neće održati u Zagrebu, već u Umagu. Lokacija se promijenila, ali ne i važnost događanja. Jedini festival u okvirima Hrvatske koji na neki način vrednuje kreativnost u komunikaciji, odnosno oglašavanju. Prema tome, značenje je nemjerljivo s obzirom na to da se zapravo nema niti s čim uspoređivati. Važnost ideje mislim da je nepobitna, pogotovo u ovim vremenima kad govorimo o nekakvoj krizi i recesiji. Predstavljaju se i nagrađuju najbolji marketinški radovi, a tu su i brojna predavanja na kojima sudjeluju vrsni domaći i strani mozgovi marketinške industrije. Vrlo smo ponosni što smo ove godine uspjeli u program dobiti i jednu od najvećih žena zapravo advertising industrije koja nam dolazi iz New Yorka, a zapravo je sa naših područja, rođena je i porijeklom je iz Srbije, Ana Anđelić, koja je radila za neke od najvećih marketinških zapravo tvrtki i za neke od najvećih brendova zapravo svjetskih. Isto tako tu je i Nate Elliott koji dolazi isto tako iz Amerike i koji je pokrenuo neke od najvećih digitalnih platformi. Koje kriterije mora zadovoljavati Ideja X, pobjednička ideja? Recikliramo ono do kraja ono jedan uradak da vidimo koja je zapravo ono osnovna ideja. Da li ta ideja relevantna prema onom kome se obraća, da li ta ideja napravila rezultat, da li kako ta ideja funkcionira u tom nekom kontekstu okruženja, širem, užem, kako god. Da li ta ideja je inspirativna, da li ta ideja je originalna, da li se već negdje pojavila. Znači, to su svi elementi koje čine tu ideju X. Bruketa i Žinić, jedna od naših najuspješnijih i najnagrađivanijih agencija, iz koje objašnjavaju kako je oglašavanje odraz društva, a ako se gledaju svjetski okviri, napominju kako u Hrvatskoj postoji dovoljno konkurentnog znanja i vještina. U prilog tomu ide i kako tvrde to što s vremenom sve više agencija svoj biznis širi izvan granica naše zemlje. Recesija se osjeti i u ovoj branši, a često se debatira i o relaciji. Umjetnička sloboda kreativaca u odnosu na same želje klijenata. Ja ne vjerujem u nesvrćene umjetnike u oglašavanju, u dizajnu ili bilo kakvoj takvoj profesiji. Znači, ako je stvar dobra, klijent će ju prihvatiti. Klijent ima najbolji osjećaj s kim komunicira i što mu želi reći. Bruketa ističe kako je recesija napravila i jednu dobru stvar. Veći fokus je stavljen na samu efikasnost oglašavanja, odnosno došlo je do, kako tvrdi, profesionalnog pomaka u struci.